što je publici dodatan motiv dolaska. Pulski klub Trojan jedan je od najtrofejnijih u hrvatskoj MMA ligi. Imamo Aščarića, Bilića, Peruška i Brkićevića, znači njih 4 nastupa u hrvatskoj MMA ligi, trebaju Vitasović, ali ima malo težu ozljedu. Te svi trojica je srećom ždrijeba izabrani za Pulu, dok Brkićević će nastupiti na sljedećem eventu u Makarskoj. Milan Aščarić bori se u kategoriji do 70 kg s Hrvojem Stepićem iz BAN tima. Puljani će bodriti i Peruška koji je zasad, kaže Galešić, uvijek blokirao u polufinalu. Peruško će snage odmjeriti sa Sašom Božićem iz UFK Kutina. Ivan Bilić zbog ozljede protivnika automatski ide dalje, no predstavit će se domaćoj publici revijalnom borbom. Jako nam je drago što smo našim sustavom uspjeli decentralizirati takve jedne spektakle i znači zahvaljujemo Trojanu Pula, jednom renomiranom borilačkom klubu u Hrvatskoj i oni su glavni razlog što smo i došli u Pulu. Javno vaganje boraca u podrumu Pulske arene održat će se u petak u 17 sati. U subotu znači, imamo event, prvi dio osmine finala Hrvatske MMA lige, očekujemo 10 mečeva i nadamo se dobrim borbama. Naravno, govorimo o mješovitim borilačkim sportovima, mogu to slobodno nazvati sportom 21. stoljeća. Jednostavno treba čovjek doći, vidjeti, doživjeti to da bi osjetio spektakl. U subotu se blagajne u Domu sportova Mate Parlov otvaraju u 16 sati. Ulaznicu koja iznosi 40 kuna možete kupiti i preko sustava Eventima. Prva borba u subotu počinje u 21 sat i 30 minuta.